rezultata prve skupine, Lovro Domokovski Žibrat Samobor, pa Dino Boroška, Pivi Samobor i Tim Herceg. Trkači su prve skupine. I također gledamo pobjednički rezultat i tražimo trkače, dakle, evo, 28.90, to je sada kriterij postavljen za drugu skupinu, gdje će trčati Fučko, Domini, Čera, Viduka, Blaša. Ne vidi, sad ne startaju po sata. To je sada uvjerljivo prvo mjesto. Sada start treće skupine, 200 metara, ovdje je Krševa Mižić, Lozije Tepinac, u stazi 2, ovdje uvjerljivo vodi, to je dečko rođen 2.3, jučer je bio prvi na 60 metara, evo ga sada uvjerljivo prvi na 200, i to je rezultat prvi od Luke Dubajića, 25.91, sada je vodeći Krševa Mižić, Luka, član Amaterskog kluba Lozije Tepinac. Skupine 200 metara, za sada 25.91 je vodeći na rezultate Luka Krševa Mižića. Prednost za ovaj Žuto Osijek u stazi 3 vodeći, jer će to nešto sporija utrka na 26.95. Mi ćemo do sada. Posljednja treća skupina. Petrinja Kludane, Luka Zvarčević, Pranov, Čičer. Reko je Hrvatske Panovske, Zvijeta Vraća, Ogu Zvarčević, Krči. 23.57 Hrvatski rekord. Ipak 23.29, evo Luka Zvarčević.